I dalje ćemo o zdravlju i to zdravstvenim problemima. Naime, počeo je generalni štrajk zdravstvenih radnika u Hercegovačko-Neretvanskom kantonu. Predstavnici sindikata su nezadovoljni visinom plaća, traže novi kolektivni ugovor. Mi smo u nastavku uživo na mjestu događaja. Sabina Buzaljko je s nama uživo iz Mostara. Sabina, do kada će štrajk trajati i što zapravo on znači za pacijente? To ne može niko tačno reći. Ono što je poznato i što su evo i proteklih dana, jučer posebno naglasili medicinski radnici, oni od svojih zahtjeva neće odustati. U međuvremenu oglasila se i vlada Hercegovačko-Neretvanskog kantona, za koje medicinari kažu da ih ignoriše već 6 mjeseci. Evo šta to sve znači, koji pacijenti će ipak biti primljeni. Razgovaram ovog jutra sa mojim gostom, to je Ivica Nić, predsjednik sindikata SKB Mostar zdravstvenih radnika. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledateljima. Evo za početak, kako protiče štrajk, drugi dan štrajka? Pa evo, štrajk zaista protiče odlično. Naš štrajkački tim redovno obilazi ambulante, sve kako bi se znači poštivao sporazum i kako bi se štrajk održao u potpunosti. Evo je vrlo važno za naše građane, koji pacijenti će biti primljeni uprkos štrajku? Znači to su prije svega samo znači hitna stanja, onkološki pacijenti i pacijenti koji leže na odjelima. Međutim, nažalost, sve ambulante, specijalističko-konsultativne ambulante, nažalost su blokirane i neće raditi. Evo, prije nego što vas pitam za reakciju na ovaj potez novi vlade, da još jednom ponovimo, pošto ja to nisam ni rekla u svojoj najavi, koji su zapravo glavni razlozi štrajka? Pa oni su već poznati, mislim, svima vama. Razlog je znači povećanje plaće, a druga i ono bitna stvar je što već 3 mjeseca zdravstveni radnici rade bez kolektivnog ugovora koji je istekao, a po zakonu mi ga moramo imati kako bi se nama redovno i sukladno zakonu isplaćivale naše plaće i doprinose. Evo, oglasili su se iz vlade Hercegovačko-Neretvanskog kantona, kazali da je oformljen taj pregovarački tim. Evo, da li su se vama direktno obratili, evo koji su sljedeći koraci, kako komentarišete ove njihove poteze? Pa još se vlada nije direktno obratila sindikatu, iako mi očekujem da će ona to uraditi, jer ona to svaki put uradi samo prilikom protestne šetnje ili početka generalnog štrajka. Što se tiče formiranja njihovog pregovaračkog pregovora, oni su ga trebali formirati prije točno pola godine, kad su trebali ispoštovati proceduru zakonskog pregovaranja 45 dana, mirovnog vijeća, pa čak i onoga što smo mi ponudili mirovno pregovaranje koje čak i nije u zakonu. Međutim, oni su na sve to oglušili i pola godine nakon što smo stupili u generalni štrajk, nakon što ovi ljudi sad ne mogu primiti ovu medicinsku skrb, da bi se na neki način opravdali, da bi javnosti se malo približili i nama, na takozvano hitnoj sjednici su formirali taj pregovarački tim. Iako mi ne očekujemo da će štrajk tek tako prestati, niti vidimo baš neku želju vladi da ona dođe i potpiše direktno kolektivni ugovor sa nama. Šta bi se trebalo desiti da se štrajk prekine? Što bi rekao Halbeš, koji bi rekao čuda da se dese, pa tako i ovo i za našu vladu HNŽ-a, to bi bilo jednostavno ravno čudu, jel? Tako da oni, ako baš žele prekinuti generalni štrajk, sad mogu uzovnuti, dogovoriti i potpisati već idući tjedan kolektivni ugovor i to je to. A međutim, to se neće dogoditi. Imamo u najmanju ruku jednu zanimljivu situaciju. Naime, naš kanton sad trenutno nema ministra zdravstva. Evo, da li je to sad još jedna kočnica da se ovo sve riješi? Ma nije to kočnica, on je podnio ostavku, međutim ministar je tu, ministar i dalje, koliko mi imamo informacije, evo i od vas i medija, redovno prima plaću, sebi potpisuje mirovinu, tu je zaista ažuran, a kad treba pola godine potpisati zdravstvenim radnicima, vidite, to je zaista teško, jer između naše uprave, sindikata i njegove je nekih 30-ak metara i to je zaista velik put koji mora zaista prijeći, pa i taj dopis onaj prema nama. Tako da evo, znači ministar je tu, a bez obzira na ministar, vlada je ta koja ovog trenutka može ovlasti premijera Hercega, Faladžića, bilo koga želi i da potpiše s nama kolektivni ugovor. Tako da je to nikakva izlika. Iz vlade su pozvali i druge, da tako kažem, učesnike u procesu da se pridruže, između ostalog i osnivače zdravstvenih ustanova. Evo, koliko je to realno? Ma vidite, to je nerealno, kažem, samo vlada pokušava prebaciti loptu. Mi kao sindikat, mi se ne možemo šta miješati u rad vlade i kome su oni poslodavci. Oni su poslodavci i ovoj kliničkoj bolnici Mostar, kao svim bolnicama ovdje. Oni njima daju novac jednako koliko što daju za bolnice, za pedijatriju, za sve, što je normalno, što mi podržavamo. Ali oni su poslodavac mom poslodavcu i oni su dužni da ih pozovu i da s njima dogovore, a oni kao izvršni samo da s nama zaključe kolektivni ugovor, kao što i zaključuju. To su isto radili prije 2 godine. Nije potpisao ni ravnatelj moje bolnice, ni ravnatelj RMC-a ili slično, nego ga je potpisao ministar zdravstva. I mi smo zato na pravoj toj adresi. A sve ostalo što vlada iznosi, to je samo nebuloza i to je samo oduljavanje. Evo imamo jednu nezahvalnu situaciju u Konjicu. Doktori daju otkaz, 4 mjeseca nisu primili platu. Da li ste u kontaktu sa kolegama iz Konjica? Evo kako to sve komentarišete? Jesmo, tek je formiran novi sindikat. Evo sad ćemo stupiti i direktno u kontakt sa novim sindikatom. Ljudi su zaista u agoniji, nama je to jako žao. Poručili smo da im molimo da se pokušaju još malo izdržati, da se napravi pritisak vladajući sviju, da tim ljudima dadnu plaću. Već skoro 4 mjeseca ljudi nemaju plaću. Sprema se takozvano nepopularno, ali kolektivni otkaz, znači svi zdravstvenih radnika, ne samo doktora, medicinskog i nemedicinskog osoblja. Evo, možete li samo vrlo kratko reći za ponedjeljak protestna šetnja, kad, kako? Evo, to danas rješavamo na naše predsjedništvo, vi ćete biti naravno obaviješteni o svemu tome, ali u ponedjeljak se mi vidimo naravno ispred zgrade vlade. Gospodine Anić, hvala vam na razgovor. Hvala vam. Evo, kao što smo mogli čuti, naravno, zdravstveni radnici neće odustati od svojih zahtjeva. Sprema se i ta protestna šetnja sa dolaskom pred vladu Hercegovačko-Neretvanskog kantona za ponedjeljak, o čemu ćemo detaljno znati više vjerovatno danas. Ekipa BHRT-a naravno prati sve vezano za štrajk medicinskih radnika u Hercegovačko-Neretvanskom kantonu kao i do sada. I evo od mostarske ekipe za ovo jutro toliko.